Jučer smo kontaktirali općinsko državno odvjetništvo koje je o događaju saznalo, znači 4 dana nakon, iz medija. Državno odvjetništvo može saznati kao policija za neko nedozvoljeno ponašanje i iz medija. A što se tiče naše obveze da izvješćujemo državno odvjetništvo, ona je propisana. U ovom slučaju mi izvješćujemo državno odvjetništvo kad prikupujemo sve dokaze koje nismo imali jučer. Dakle, kvalifikaciju vozila.